Dobar vam dan, dragi gledatelji. Pred nama je novo izdanje emisije Sporta nedeljom. Ja sam danas sama, a Ante na dalmatinskoj turneji i vjerujte mi, donosi vam top priču. Predlažem da krenemo sa Hedom, a onda idemo i sa prvom temom. Ide Hed! Vrlo kratko, poštovani gledatelji, vjerujem da ste preko društvenih mreža se i upoznali s našim današnjim gostom i temom, ali ponovimo još jednom. Veliki Iron, nezgodni Igor Štimac, naš je gost. Prošli smo najaktualnije i najintrigantnije nogometne teme s našim gostom. Sjajna atmosfera, ambijent Splita, zaista uživat ćete. A kad smo u Splitu, ajmo i do Sinja. Košarkaški klub Alkar, perjanica sinjskog sporta, dobio je novog trenera. Vladimir Krstić, naš je gost. Idemo u studio i odmah krećemo s prvom temom. Idemo sada do Splita, tamo nas čeka naš Ante sa vrhunskim nogometnim gostom. Kao što ste već čuli, društvo će mu praviti legendarni vatreni Igor Štimac. A šta je sve rekao Hajduku, a znate da se voli dotaknuti Hajduka, o HNS-u, o Davoru Šukeru, o Mamiću, pogledajte u njihovom razgovoru. Kažu da u mjesecu kad je praktički promjena vremena u nekih okviru sat vremena, ako to vam smeta, dođite ljudi u Dalmaciju, uživat ćete. Jedan oni koji često nam govore da, pogotovo mi Dalmoši u Zagrebu, trebamo doći malo na more da osjetimo miris mora i ove prave mediteranske klime. Igor Štimac, naš današnji gost, uvijek rado viđen gost u emisiji Sport nedeljom. Ja znam da se i pratimo i čitamo i često razgovaramo. Pa ova prilika dolaska u Dalmaciju ekipe Sporta nedeljom nas purgera, znaš, u tom smislu, ja znam šta ćeš ti kazati. Novokomponirani. I dočekali smo te malo da te nazovemo, zamolimo par minuta vremena tvoga slobodnoga. Hvala ti na tom vremenu i kako si? Kako mogu biti u ovom raju, breko? Prvi mjesec, vidio valovi šume, sunce nas prži. Brzi stracate. Još da Hajduk bude prvi, jete, šta će ti više? Dobro, ćemo o Hajduku, će biti prvi. Razgovarali smo i sa košarkašima tu u Splitu, kažu, a dobro, nadam se da će Hajduk biti prvi ako nas ne pokradu, tako je rečeno od strane našeg prijatelja Roka Ukića, ali dobro, o tom potom. Nego daj mi reći, ajmo mi o tebi, sjajnu si godinu zatvorio iza sebe. Bilo je malo upitnika, bilo je malo onako i komentarčića, ali bog me, ti si to. Za one koji ne znaju Igor Štimac, a znam da znate, ali svejedno, izbornik Indije, najmnogoljudnije zemlje i čovjek je odradio sa trofejom. Prvi je osvojio je drugi čovjek, drugi izbornik, prvenstvo Južne Azije sa Indijom. Sasvim tamo bog, u navodi zakon. Mislim, dobro, ja bih rekao ovako, popeglali smo one početne poteškoće jer kad kreneš u rekonstrukciju kompletne momčadi, u promjenu stila igre, kad sve to ti se dogodi pandemija i nemaš vremena za okupiti momčad i raditi s njom i uspješno završiš očekivano kvalifikacije plasiranjem u treću rundu za azijski kup, ostvariš sa mladom reprezentacijom najveći uspjeh u povijesti. Skoro smo se plasirali, ajde, radi gol razlike i nastranosti suca protiv Emirata, se nismo plasirali u završnicu natjecanja i pored toga osvojimo još prvenstvo Južne Azije. Ja bih rekao da smo premašili sva očekivanja i da ona grupa koja je bila oporbena grupa kod mog dolaska tamo, koja je imala svog favorita, je sad tiha, mirna i ne može reći ništa u odnosu na ostvarene rezultate jer oni su vidljivi, oni su tu. Imamo jednu od najmlađih seniorskih momčadi u svijetu. Možemo se i s tim pohvaliti. I ono što priželjkujemo je samo da ova pandemija stane i omogući nam da ipak malo više vremena provedemo zajedno i radimo kako bi ipak imali veću nadu u ono što dolazi sutra. Ovi reprezentacije, uključujući Indiju, naravno, to su ozbiljna je to zemlja, ali kad, ne znam, govorimo o Maldivima, meni je to sve nešto egzotično. Da. Pa daj malo našim gledateljima, koja je to razina kvalitete nogometa? Pa gledaj, je, sve je egzotično. Poznato je da ti u Aziji imaš onih 6-7 zemalja koje su u kontinuitetu prisutne na svjetskim prvenstvima. Dakle, tu govorimo o jednoj Australiji, Južnoj Koreji, Japanu.
tu je Katar sad prvenstveno koji je podigao razinu kvalitete igre s obzirom na ono što ih očekuje na svjetskom prvenstvu. Tu je Iran, neprikosnoveni vladar nogometa u Aziji posljednjih desetak godina, prvenstveno zahvaljujući hrvatskim trenerima. Sad je tu jedna Kina, tu su Emirati, Saudijska Arabija. Dakle, to je 7-8 zemalja koje su vodeće kad je u pitanju nogomet u Aziji. Ali isto tako Oman kojeg vodi Branko Ivanković, pa sad jedan Vijetnam, pa i Indija se primiče tom krugu i očekujemo da s obzirom na ove izmjene koje će se događati po pitanju broja sudionika na svjetskom prvenstvu idućem, da ćemo imati jednu realnu šansu snažnije se natjecati u tom nastojanju da se Indija ipak po prvi put nađe na svjetskom prvenstvu. Ovo naše podneblje često je sklono, znaš, ono, Toni Kukoč osvoji titulu, a šta će on dio? Pa to je. Jel tako, to je tako. Pa to jer dosta je komentara bilo, šta je Indija, šta je Igor ovo, ali onda je i ta naša hrvatska oporba malo je zašutila, primirila se. Pa dobro, ja sam povremeno znao pogledati i vidjeti nekakve napise, znaš. Prvenstveno ja moram zahvaliti svima u Indijskom nogometnom savezu koji su stali iza plana i programa restrukturiranja cjelokupne priče koju sam ja predložio. To je naravno mukotrpan i dugoročan proces. Sve ono što je stajalo godinama na jednoj niskoj razini u Indiji je krenulo u drastične promjene. Indija je bila i organizator svjetskog prvenstva do 17 godina za mladiće. Sad je organizator svjetskog nogometnog prvenstva za curice do 17 godina. Nastojimo promijeniti sve kako bi ubrzali taj napredak i proces napretka, jer jasno je da ne napredujemo samo mi. Svi drugi ulažu u nogomet, svi drugi napreduju. Dakle, bitna je brzina napretka. Mm-hmm. Kojom brzinom ćemo ići prema naprijed. Prema tome, nastojimo da ta brzina bude dostatna kako bi se uključili realnije i objektivnije u ono što nas očekuje u tu borbu. Ajde, reću krilatica koju smo sad čuli od trenera, svih trenera Čire Blaževića, ja ću parafrazirati, sigurno neću točno reći, kada nostalgija, ne znam, uzbudi te srce moje, ja znam da si se ti pomaknuo u srcu mome, da je ta romantična poezija i poeta kakav je Čiro, ali bog me ti kad se pojaviš u Splitu, onda pomakneš, ovdje doba tektonski poremećaj u pozitivnom smislu napraviš. Na šta misliš? Pa tvoja pojava, svojom pojavom. Pa ti znaš šta je ovdje, rekao si more, sunce, ljeto i onda dođemo do Hajduka, nismo ni završili da smo negdje tu, da lijepe gledaj, obale. Pa, ne znam kako to drugi dožive, ali ja samo govorim ono što jeste realnost, ono što je objektivno, kako ja to doživljavam, kako ja vidim. Ako kritiziram na osnovu činjenica, argumenata koji su nepobitni, koje ne možeš ničim pobiti, prema tome nastojim biti realan. Da li to nekoga boli, da li to nekome smeta, to me jako malo briga, da ti budem iskren. I sam znaš da sam dugo godina radio u Hajduku, davao cijelog sebe. Pored svih poteškoća koje smo imali, uzimali smo i trofeje i nismo tražili alibije, nismo plakali, nismo kmečali, ko što ovdje znaju reći. Nismo upirali prstom u drugog, prihvatali smo svoje greške onakve kakvima jesu bile, polazili smo od sebe samih i vodili smo borbu iznutra. Nismo izvani. Dakle, bili smo dio nogometne obitelji, sjedili smo za stolom u izvršnom odboru, davali svoje kritike i primjedbe na sve ono što nije bilo dobro unutar HNS-a, što i dan danas u mnogo čemu ne štima, ali ta borba se mora voditi iznutra. Ne upirati prstom u druge, ne tražiti alibije u nekima kojih više nema u savezu, ne izbjegavati preuzeti odgovornost, to je krucijalno pitanje. Kako ti se čini ova euforija koja vlada u Hajduku? Ti znaš da i ja kad postavim neko pitanje o Hajduku, onda se i onaj dalmatinski dio Zagore malo protrese, zatalasa i tako dalje, evo njega opet. Ali ti i ja i zadnji put kad smo napravili intervju, taj intervju je baš bio jedna prava tektonska bomba u tjednima koji su bili, pa su mi govorili našo poslije Svetog Roka i tako dalje, ali i dalje jesu se mi... Jesu prijatelji, jesu? Pa dobro, ja ću reći da smo podigli veliku buru. Ja očekujem i dalje da budemo u priči, jer naš dao si izjave za druge medije, ovo je Sport nedjeljom koji je nacionalna sportska emisija koja voli Hajduka jednako kao i Rijeku, bar se tako trudimo.
kako vidiš ili Osijeka ili Dinama? Fino si rekao, emisija koja voli Hajduka i prati Hajduka i želi mu dobro. I to je ono što i ja želim, to je ono što i mnogi drugi žele, ali nažalost ovdje postoji jedna opcija koja želi eliminirati sve te koji vole Hajduka na drugačiji način od njih samih. I tu smo u jednom osnovnom problemu. Dakle, njima nije bitno da li voliš Hajduka, oni žele da ga voliš na njihov način, što je neprihvatljivo. Dakle, koji je to način njihovi vore? To je njihov način u kojem će se... u kojem ćeš biti suglasan sa svim njihovim mišljenjima i odlukama i razmišljanjima kako klub treba izgledati, kako ga treba voditi. To je jedan način u kojem oni odlučuju sami kad je rezultat bitan, kad nije bitan. Kad treba ideal biti vječan, a kad rezultat treba biti trend. Dakle, to su jedni apsurdi koji ne bi smjeli postojati u nogometu, u sportu i uglavnom nebitno. Sport se mjeri u rezultatima, u ostvarenjima, u trofejima. I jasno je svima koji su ikad sudjelovali u radu bilo kojeg sportskog kolektiva ili društva da izostanak rezultata uzrokuje drastične promjene u upravljanju, rukovođenju, modelu upravljanja i svemu drugom. Ovdje se sve mijenjalo osim modela upravljanja. I to je ono što njih najviše boli. Oni drže da taj model za koji su oni odlučili i s kojim su krenuli mora preživjeti po bilo koju cijenu, pa makar Hajduk i nestao sa lica zemlje. Iako si u početku, sjećamo se, ispravi, ti si podržao model Hajduka na ovaj način? Svi smo. Nismo vidjeli ništa loše u tome. Pa gdje je krenulo po zlu? Nismo vidjeli ništa loše u tome. Ja jesam bio skeptik. Dobro. Ja sam dao podršku, ali sam bio skeptik zato što znam da u takvom načinu upravljanja i odlučivanja nema odgovornih. Dakle, to je masovno odlučivanje u kojem se oni pojedinci koji donose bitne odluke sakriju iza mase i ako nešto ide loše, na kraju nisu oni odgovorni. Odgovorna je masa. To ti isto kao ono kad neko iz mase baci bengalku, ko je odgovoran na kraju i ko plaća posljedice? Hajduk. Tako će biti i u ovom slučaju. Kako ti se čini ta euforija? Ona je sad apsolutno... Ona je fina, ona je draga, znaš, ona je privlačna. Ona je oživila malo grad i te emocije prema Hajduku. Moram ti priznati da s obzirom na sve što se događalo proteklih godina, desetak već godina, sam postao indiferent. Da više nisam znao jel mi drago kad Hajduk pobjedi ili izgubi. Je li moguće? Pa nažalost to je tako jer ta lutanja, ta... varanja i laganja i obećavanja koja su vidljivo bila lažna od samih početaka i taj bezbroj stranih nekvalitetnih igrača koji je prošao ovdje, pokupio novce i nestao tragom i ne igra više nigdje i sve to što se događalo napravite bezosjećajnim više u odnosu na sve to što se događa. Ali sad ovo što se dogodilo kad vidiš naša lica koja su se vratila tu, kad vidiš neke momke koji ipak imaju kvalitet, koji su dio ove priče, koji su tu rođeni, koji su tu rasli, koji s emocijom igraju za Hajduk, ne možeš biti indiferentan. Onda daješ podršku svemu tome, ali s obzirom na sve ono drugo što postoji tu, a to su i druge momčadi koje se bore, koje organizacijski kao klubovi puno bolje stoje od Hajduka i koji imaju određene i budžete, a Hajduk sa jednim zaduživanjima kreće u tu borbu, onda nije realno očekivati da ta priča može završiti dobro. I nije mi drago ovo što si napomenuo u uvodu, ako nas ne pokradu, opet jedan alibi. Dakle, da, komentar košarkaša. Mislim, ružno je, jer to se kroz medije bilda takva jedna atmosfera u kojem ako Hajduk ne bude prvi, to će znači da je bio pokraden. Pa. Hoće li Hajduk biti prvi? Gledaj, teoretski može. Naravno, dovoljno je bodova u igri, dovoljno utakmica, pogotovo sa direktnim konkurentima. Istina da je Hajduk u direktnim okršajima zadnjim sa Rijekom i Dinamom pokazao jednu iznimnu kvalitetu, ali moramo i reći da je naletio na jedan Dinamo koji je bio u najlošijem trenutku u proteklih 5-6 godina. Treba očekivati da će taj Dinamo biti puno jači u nastavku natjecanja i konsolidiraniji. Uh-huh. Isto tako da će i Rijeka i Osijek dići razinu još koliko mogu u nastojanju da ostvare što više bodova. Da će bit će puno teže na proljeće. Naravno, Hajdukova prednost je ta masovna podrška koja će biti na tribinama, ali koja zna biti i uteg često. Rekao si,
i ako sam dobro shvatio, da trenutno sada u ovom pohodu Hajduka u ovoj sezoni, da vidiš neke pomake, ajde rećemo neka nova lica, naša domaća lica, hrvatska lica i tako dalje, odnosno nogometaše koji su prije svega skloni Hajduku. A koji dio tebi je sad trenutno sa strukturom Lukše Jakobušića po tebi nije onaka kako bi trebao biti, odnosno griješi li se u nečemu? A vidi, pogriješilo se već puno puta. Vrlo je kratko on tu, znači mislim da je ovo četvrti trener. Dakle, sa tri je pogriješio već, u vrlo kratkom razdoblju. Prema tome, već je puno grešaka napravljeno. Išlo se u zaduživanje kod privatnih lica da bi se dovelo određene igrače, kako bi se osnažila momčad, kako bi se eventualno taj dug ili te pozajmice vratile kroz plasman u Ligu UEFA, što se nije ostvarilo. Dakle, tu je već jedan veliki uteg na leđima kluba za budućnost. Potpisani su, istina, domaći igrači, povratnici, ali sa jako visokim ugovorima koje će trebati plaćati. Radna zajednica ima 200 zaposlenih, to treba servisirati svaki mjesec, a klub prihoda nema. Oni ne postoje. Dakle, ta borba će na terenu trajati, ali puno teža borba predstoji u kancelarijama u načinu saniranja svota koje su se zadužili na početku sezone, kako bi išli ka nekom rezultatu i ostvarenju, jeli, osvajanju nekakvog trofeja. Tako da, nije blistavo, znaš. Jesi ti član Hajduka? Kojega? Članskog, naše Hajduka. Bože, sačuvaj. Ne, da dođeš u situaciju da plaćaš direktno Hajduku, znaš što mislim? Da, onda bi moja djeca bila članovi nogometnog kluba Hajduk. Što je to tebi pogrešno? Taj transfer, taj bypass? Prijatelju, pogrešno je to što taj iznos članarina izvorno pripada Hajduku. Pogrešno je to što je predsjednik uprave u to vrijeme koji je bio, u isto vrijeme bio i član udruge građana Naš Hajduk. Pogrešno je to što je on bio u sukobu interesa kada je nešto što je izvorno pripadalo Hajduku bez ikakve naknade dao drugoj pravnoj osobi. Pogrešno je to što taj novac koji izvorno pripada Hajduku dolazi u Hajduk, ali u vidu pozajmice. Pogrešno je to što će Hajduk biti oštećen u višemilijonskim iznosima nakon što ovo razdoblje završi, i šteta će biti nepopravljiva. Pogrešno je to što svi oni koji plaćaju članarinu za Naš Hajduk i time postaju članovi naše Hajduka pa onda Hajduka, nisu svjesni da se klub zadužuje i da će samo pojedinci u konačnici profitirati iz cijele te priče, a Hajduk će grcati u dugovima. Jel stvarno misliš da je ovo igra pojedinaca? Apsolutno. To je daleko od one priče sa kojom se krenulo, sa kojom je pokojni Žan Ojdanić krenuo u početku. To je otišlo u jednu drugu krajnost u kojoj pojedinci profitiraju, evidentno je, i nema natrag. Oni će braniti to na sve moguće načine, ali isto tako je pitanje dana kao što se uvijek događalo. Ti znaš da je bilo uvijek onih koji su mislili da su nedodirljivi, pa je jedan dan pokucao uskok na vrata, ajmo otvorite papire, knjige, idemo vidjeti gdje su krivci. Jer doće i trenutak kada će i, pošto u nas i pravosuđe i država i sudstvo uvijek ide ciljano na nekog, doće trenutak kada će nekome pas na pamet da se ciljano ide na one koji su ovo napravili ovdje. Lukša Jakobušić. Da. Ocjena, dojam. Osobno ga ne poznajem. Moj dojam, nekoliko riječi. Populist, ali u jednu ruku blagosloven, zato što je jedini od predsjednika u mandatu ovog modela upravljanja dobio odriješene ruke da radi onako kako on misli. Od koga? Pa od onih koji biraju članove nadzornog odbora, to su ti pojedinci koji vode udrugu Naš Hajduk. Ima li tu veze HDZ, politika? Apsolutno. Često se spominje, znaš, ona dubrovačka... A to su ti spinovi koji se serviraju uvijek. Sve što je loše u ovoj državi na kalemi HDZ-u i koristi se sve tako u političke svrhe.
apsolutno nema nikakve veze jer kompletna udruga Naš Hajduk su lijevo orijentirani momci koji su ortodoksni SDP-ovci ili simpatizeri HDZ-a ili bivši članovi SDP-a ili antife. Tako da nemaju apsolutno nikakve dodirne točke s HDZ-om. Ali to ne ide u istu rečenicu. A i sam model njihov upravljanja je evidentno jedan socijalistički model upravljanja u kojem se odlučivanje imaju oni koji na kraju nisu odgovorni. Dobro, ali to ne ide u istu rečenicu s Torcidom, je li tako? Ne. Ne, to su dva odvojena bića. Izvorno oni koji su vodili Torcidu su osnovali udrugu Naš Hajduk sa jednim plemenitim ciljem, ali tijekom vremena i godina, pogotovo nakon Žanove smrti, to je otišlo u jednu drugu krajnost, u jedan drugi ekstrem. Razgovarajući ne prvi put, ne samo s tobom, ali zaista sa Hajdukom i legendama i nekako stvarno, ono, kad kažem Ivan Gudelj, sjetim se naš, mislim šta se kaže Ivan Gudelj, jel? Preteća svih ovih danas modernih igrača. Kad kažeš Ivica Šurjak, imaš samo reći Naklon. E, pa dođemo do Gorana Vučevića, modernoga španera 90-ih godina. Pa dragi Zorana Vulića, svima smo ovdje razgovor, ali nevjerojatno, rijetki razgovaraju otvoreno o problema, ne samo Hajduka, nego splitskog sporta, kao ma ne bi se htio zamjeriti. Znaš, ne bi se htio zamjeriti. Nije te to ne bi se htio zamjeriti, imaju momci i strah. Znaš, jer ovdje nije bez veze da taj strah postoji i da se tu svakakvih čudnih stvari događa i da može biti izložen nekakvom fizičkom napadu, nasrtaju neke budale. Tako da ja im se ne čudim. Više se čudim sebi što ja ovako otvoreno pričam, ali ne znam drugačije. Kad razgovaram isto s takvim igračima, bivšim igračima Hajduka, onda baš kad govorimo sada o aktualnoj stvari, pričati o predsjednicima, koji su imali poput Kosa tada situaciju da ugroze Dinamo, pa nisu iz nekih razloga. Iako Bušić je zaista, ta struktura ljudi je u Hajduku stvorila jedno konkurentno momčad. I svi kažu, ne, ja ti kažem, Ante, Jako Bušić je taj. On je taj. On zna, on ima naše povjerenje, zna rad. Ko su ti ljudi koji to govore? Govorimo o bivšim igračima Hajduka. E? Je li to istina ili to dodvoravaju? Više... Jer oni će reći da se dodvoravaju. Pa je. Ja bi to tako nazvao. Da išta znaju o upravljanju klubom, onda vjerojatno ne bi tako pričali. Šta je to ostvario? Na osnovu čega to govori? Euforija. Samo ću ti reći jednu stvar. Hajduk je trenutno četvrti. Sa 5 bodova za ostatka, ali tako? Mm-hmm. Šta je to ostvareno? Na osnovu čega ta euforija, nakon toga što smo pobjedili Dinamo u Zagrebu. Tako da ne vidim, da, euforija je, prisutna je. Prvenstveno zato što dobro igramo. Odnosno, dobro smo igrali u završnici prvog dijela natjecanja. A kako Split? I u tom dijelu smo pobjedili Rijeku i Dinamo, ali smo isto pokazali jednu jalovost protiv Osijeka. Kako Split govori? Često se govori da upravo oni koji... se ne slažu sa mojim nekakvim stavom ili tvojim stavoma, da isto tako se zna komentirati, oni su nekakva glasna manjina. Kako ovaj glasni veliki grad, veliki najsportski grad, tepali smo mu s najljepšim ženama na svijetu i morem i plažama, kako on diše po tebi, jeli? Ma gledaj, Split živi za Hajduka, Dalmacija živi za Hajduka, pa to nije strano. I dakle, kad pogotovo živi za Hajduka kad u Hajduku igraju njegova dica. I ovo je prva godina ili prvi put da imamo jedan znatan broj domaćih igrača i lica u tom Hajduku koji pokazuju emociju, privrženost, odanost klubu i koji se bore za taj dres, koji nisu tu slučajni prolaznici. Dobro. I to je ono što stvara euforiju, što diže ljude i što kreira podršku u klubu i oko kluba. Prema tome, u tom dijelu je Jakobušić provalio šta treba. Ali on je domaći, on je odavde, on je taj i nije čudo da nije lutao po tom pitanju previše dugo. Je neki godinu dana, ali evo leglo je i njemu na mjesto šta treba napraviti. Prema tome, a da li će to rezultirati ikakvim uspjehom, to je veliki upitnik, tek treba vidjeti. Realno je očekivati da taj kup bude nekakva utješna nagrada ove godine, jer tamo nema Dinama. Biće jako teško jer imamo tamo dva druga konkurenta koja će se boriti isto za taj trofej.
A što možemo u prvenstvu, teško je reći. Jako teško, mislim da veće šanse sa ove distance imaju prvenstveno Dinamo pa Osijek, a tek onda su tu Rijeka i Hajduk. I da zaključim ovu priču oko Hajduka, je li Hajduk bacio ove godine kao naš, kad kockar baci, imam ono još malo, ma idem na sve ili ništa? Je. I šta ako se dogodi kontra? Je. Šta ako se ne dogodi, bit ću pozitivan. Onda trebaš zvati ove što su govorili kako on je taj, da daju izjave. Šta sad? Šta sad kad je dokazano da nije taj? Pazi, objektivno gledano, Hajduk je trenutno u dugu što prema redovnom tekućem održavanju i plus privatne pozajmice preko 10-12 miliona eura. I to raste svaki dan. Kažem ti, prihoda nema, utakmica nema. Ima privatnika koji žele. Samo ono što je kontinuitet ovdje je to što igramo bez publike. I opet ćemo igrati bez publike. Dakle, u sve te probleme koje imamo financijske, još se događa da oni koji se kunu u ljubav klubu, uvijek iz njihovih redova se naprave stvari koje uvjetuju Hajduku kaznu, tako da ni priliv od tih ulaznica ne može doći u klubsku kaznu. U sve te probleme. I ti ćeš završiti sezonu, ti možda i osvojiš trofej, ali taj trofej ti ne donosi prihod, on ti donosi rashod. Jer ti igrači, svi ti igrači koji igraju, imaju određenu financijsku naknadu za osvajanje nekog trofeja. Je li to 40 ili 50 tisuća eura, ne znam, ali pomnoži to sa 11 ili 15, 20 ili 30 igrača koji su u tom nagrađivanju, u sustavu nagrađivanja. Dakle, to je dodatni rashod. Tebi prihod može doći tek iduće sezone nogometne, kada krenu evropska natjecanja i kada budeš vidio da li ćeš se plasirati u Ligu UEFA ili negdje drugo. Da. Prema tome, dugo je razdoblje. Sad smo u prvom mjesecu, a ovo o čemu pričamo dolazi u 7., 8., 9. mjesec ove nogometne sezone iduće koja je pred nama. I zaista o Hajduku ultima, bar ako ne bude se nešto palo na pamet, svi su govorili, predsjednici prethodni su morali ići na raport, pa i neki treneri, navijačima, odnosno neko, ako nisu navijači, onda im je neko rekao, e, vi navijači pozovite, recite, nemoj se tamo naći s ovim, a znaš na koga mislim, nemoj pit kavu sa ovim. Jel misliš da je Lukša Jakubišić... To je ono što ne čini Hajduk velikim još uvijek, ta ograničavanja, znaš. A dobro, misliš da Jakubišić može kazati, ne zanimate me ljudi, ne zanimate me. Hoću Hajduk jak, ja radim po svome. Ti miš da on to slobodima, da nema raporta. Dobro, smiješ se, reci mi, samo mi to reci. Ne, pa dobro, pitam. Lukša, koliko god ima samostalnost evidentnu u radu, ne može nikakvu odluku donijeti bez konsultiranja sa onima koji vode naš Hajduk. Igor Štimac, naš gost. Prvi kratki predah od 2 minute, a vjerujte mi, u nastavku još jače. Vraćamo se za 2 minute. Pepe. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaš je ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki mali, pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Posjeti Fudbalmanija trgovine u Zagrebu i Splitu te potraži sve što trebaš za nogomet, bilo da je riječ o treningu, utakmici ili slobodnom vremenu. Fudbalmanija, centar nogometa. Pobjede se slave, porazi se događaju, a neke stvari ostaju ti zauvijek. Tvoj tim i domovina. Daj najbolje od sebe, i u pobjedi i u porazu. I nikad ne zaboravi. Uvijek smo jedan uz drugog. Ajde, ajde! Iznad svi! Hrvatska! Do zadnje kapi znoja. Lidlovi okusi zavičaja. Ponosni sponzor rukometne reprezentacije. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu?
zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Trajno, sigurno, diskretno, zlato, vječni novac, plemenit. Radim bolje, učim bolje, igram bolje. Optika Kraljević, živi bolje. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Jesenski prvak Dinamo u velikom derbiju dočekuje drugoplasiranu Rijeku. Izaberi nogomet, dođi na Maksimir i podrži plave. Unimex, specijalizirana vele i malo prodaja opreme za zaštitu na radu. Radu na visini. Respiratorna zaštita, zaštita glave i sluha. Zavarivačka oprema i oprema prve pomoći. Više potražite na unimex.hr i evozila.hr. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj, mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom, nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Dođite, uživajte u našoj domaćoj kuhinji i prirodnom okruženju na dvije predivne terase. Mislili smo i na vaše najmlađe koji će u svom Kids Corneru moći igrati se dok vi u miru uživate u specijalitetima našeg šefa kuhinje. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritom misli. Maredo, ručak za bolji dan. Evo nas sada, dragi prijatelji, u programu Sporta nedjeljom. Najgledanije sportske emisije, 674. izdanje, glavni gost u njegovom gradu, na njegovom prirodnom staništu, kažemo tako, Igor Štimac, bivši nogometni reprezentativac, izbornik, sada izbornik Indije, naš je gost. Prošli smo u ovom prvom dijelu o Hajduku, a sad ću te pitati jer sam se stvarno ko onaj pravi Štreber pripremio malo za tebe. Mm-hmm. Ja neću govoriti sada odmah kako ti se čini naš klupski nogomet, ali ajde hoću, kako se čini naš klupski nogomet? A slušaj, s obzirom na ono što mi jesmo, a mi smo proizvodna nogometna zemlja, s obzirom na tu kontinuiranu reprodukciju koja je nužna kako bi ti klubovi opstali, mi moramo biti zadovoljni.
Moramo biti svjesni da naš nogomet i nogometna liga nikada neće postati jedna od najboljih nogometnih liga u ovom dijelu Europe. Iz razloga što svi klubovi preživljavaju na osnovu prodaje igrača i utržaka od prodaje igrača. Dakle, taj proces rekonstrukcije momčadi se ponavlja iz godine u godinu. Jedino je Dinamo donekle tu stabilniji, jer on ipak je dosegao jedne visine po pitanju nogometnog tržišta i visine realiziranih transfera, tako da oni imaju jedini, rekao bih, mogu predviđati i planirati dugoročnije u odnosu na ostale klubove, a drugi tek trebaju doći u tu fazu. Što je po tebi, ipak, svi kažu, jedna od najjačih izdanja HNL-a prošla posebno ova sezona, vidimo po brojevima. Što je to pokrenulo tu našu ligu, bar ovaj interesantni dio? Ne možemo reći da nemamo dobre utakmice, gledamo dobre utakmice. Gledaj, u Hrvatskoj se igra dobar nogomet. Mi svake godine u kontinuitetu imamo neka nova lica koji postaju nositelji igre, koji skreću pozornost na sebe, postaju reprezentativci, idu u strane klubove i tamo stvaraju veličanstvene karijere. Pa tome, ovo podneblje je Bogom dano po pitanju talenta nogometnog. Isto tako moramo reći da imamo izvrsne nogometne škole i trenere koji rade s tom djecom. Moramo reći da isto tako se možemo podići sa onima koji najviše zaslužuju pažnju i komplimente kad je ovo u pitanju. A to su svi oni amaterski klubovi gdje sva ta djeca počnu igrati. To su svi oni koji ugrađuju svoju ljubav u svaki trening, u svaki radni dan sa tom djecom, a ta djeca kasnije iz njihovih klubova idu u Dinamo, Hajduk, Rijeku, Osijek i tako dalje. Dakle, to je ono što krasi Hrvatsku i to je jedan nepresušan izvor talenta. E sad, na svima nama je da zajedno jače i više radimo u zajedničkom cilju, u istom cilju, ne da se razdvajamo, da upiremo prstom jedni u druge, optužujemo se i huškamo mladost jedne na druge. Što se po tebi promijenilo u našem nogometu od kad ga nema, uvjetno kazano, Zdravka Mamića? Pa ne bih rekao da se puno promijenilo, da me krivo ne shvatiš. Ali nema utega jednog više. Velikog. Za sve. Nije fizički tu prisutan, znaš. I mislim da je njegovo fizičko odsustvo rasteretilo dosta i pitanje Dinamovog funkcioniranja, pogleda na Dinamo i sve druge. Mislim da je puno lakše raditi svima i u savezu sad kad nema njega nazočnog tamo i kad nema galame i povika i svega ostalog, da je puno jednostavnije raditi u nogometu. Jel misliš da ga još nema, da ga definitivno nema ili je on tu negdje? Znam. Znaš da ga nema? Da. Jel se čuješ s njim? Ne. A zašto? Pa ne čujemo se, nemamo potrebe čuti se. Puno ga usporavaju, samo još jedna rečenica o njemu, puno ga usporavaju upravo na tragu ovoga što si ti rekao o utezima, pričamo i tako dalje. Ali ima iza sebe dobru ostavštinu. Kad govorimo o Dinamu. Ne znam koga usporava i iz kojih razloga, ali jedna stvar je nepobitna. Da je on tvorac ovog Dinama, da njemu pripadaju najveće zasluge za rezultate Dinama u europskim kupovima, za stabilnost u Dinamu i da mu ogromne zasluge pripadaju za uspjehe reprezentacije u Rusiji. Jer 70% tih igrača su njegova djela, njihove karijere su njegova djela, prvenstveno njihovog rada njih Naravno. Samih i talenta. Ali gledaj, da nije bilo tu Zdravka u onim krucijalnim trenucima kad neke karijere mogu otići lijevo, druge desno, neke ići u sam vrh, neke na dno, onda oni ne bi išli prema vrhu, to je sigurno. Prema tome, to ne može pobiti niko. Svi kažu... A sada druge su stvari odvele njega u ovu krajnost koja jeste, nažalost, jednom prilikom prije nekoliko godina kad smo se zadnji put vidjeli, rekao sam mu, vidiš koliko je krivo bilo ono tvoje ponašanje koje je prethodilo izbornoj skupštini u HNS-u kad ste me pokrali, mene i sve one koji su željeli promjene u hrvatskom nogometu. Ništa ti se ovo ne bi dogodilo da si pustio da se izbori završe jednim demokratskim putem i da budem izabran za predsjednika. Jer
Zdravko je izvrsno radio i njegov rad u Dinamu i doprinos Dinamovi rezultatima i stvaranju tog te nogometne kreme Hrvatske je neosporno, kao što sam ti rekao. Ali ipak ta želja za pokazivanjem i demonstracijom moći ga je dovela do pada. I njemu je jednostavno, ja sam mu pokušao objasniti da ono što njemu nužno da bi mu društvo priznalo rezultate koje vrijedno ostvaruje je da ima osobu na koju ne može utjecati na čelu HNS-a. Na koju ne može vikati, koju ne može prijetiti. Ne mislim da to moram biti ja. Mm-hmm. Mora biti neko poput mene komu je spreman reći, ajde. E tek onda bi društvo priznalo tvoje rezultate na jedan konkretniji način i prihvatilo da taj Dinamo ipak sve svoje rezultate ostvaruje na osnovu dobrog rada i kvalitete. Ajde samo mi ono brzinski odgovori. Misliš li da sad, ako nema tu prisustva Zdravka kad je Dinamo u pitanju, je može Dinamo opstati dalje kao na nekim, ajde recimo onim pozitivnim strujama koji su stvoreni ili platformama koje su strojene kroz omladinske škole i tako dalje, fluktuaciju igrača, kupovanje igrača, stvaranje novih... Pa gledaj, Dinamo je savršeno uređen klub, organizacijski daleko ispred svih drugih u Hrvatskoj, ne samo u nogometu, u bilo kojem sportu. Dakle, on savršeno funkcionira. Zatome na svakoj poziciji imaš relevantnu osobu, adekvatno opremljenu, stručnu, spremnu donositi odluke i odgovarati za njih. Nogometna škola, ne treba trošiti riječi o njoj, najuspješnija nogometna škola u Europi. Prema tome, treneri koji rade tamo, isto tako dokazani treneri. Oni imaju jednu stabilnost, imaju jedan put kojim idu i vidljivo je da i sa odsustvom Zdravka sve to funkcionira besprijekorno i da iz godine u godinu dočekuju proljeća u Europi. Prema tome, šta drugo možeš reći o tome? A pitat ću te sada, i sad ćeš opet ćeš polud na mene, ali nema veze. Zašto ću polud? Pa ne, to tako, zato što te moram pitati radi vjerodostojnosti, jer znaš da će me reći ovaj ga to opet nije pitao i tako dalje. Kažu, Igor je bio u prilici, na kraju kao nije uspio i na kraju je poljubio prsten Zdravku Mamiću. Ne, nisam to nema tu, evo, vjeruj mi, nema tu, to je moje pitanje, ja te to moram pitati. Pa dobro, gledaj. Jesi poljubio prsten? Ne. Niti bi, niti sam, niti ću ikad. Šta to znači poljubiti prsten? Šta to znači? Metaforički. Zato što sam pristao biti izbornik nogometne reprezentacije Hrvatske. Zašto ja, onda to, nema šta je zašto ja to ne bi sebi dozvolio, dao sebi priliku? Tako je. Zašto bi neko meni osporio to pravo? Tako je. Slažem. Tu se slažem. A to da to nije istina o čemu ti govoriš, živi dokaz tome je način na koji su mi oduzeli mogućnost da vodim Hrvatsku na svjetskom prvenstvu. Yeah. Prema tome, uopće, šta ljudi žele vjerovati, u šta žele vjerovati i šta žele pričati, na to se ne može utjecati. Oni koji ti žele napakostit će misliti tako ko što si ti rekao, oni koji žele nekakvu mržnju širiti prema tebi će govoriti tako, ali oni koji me znaju, oni koji su imali priliku biti sa mnom, jasno dobro znaju da nisam nikad pao na koljena, niti ću. Ni sagao glavu pred nikim. Prema tome, sve svoje postupke u životu koje sam napravio, odgovarao sam sam svojim imenom i prezimenom za njih, svjesno sam ih donosio, vrlo odgovorno i mogu svakog pogledati u oči. A ima puno onih koji mene ne mogu pogledati u oči. O tome se ovdje radi. Jesam li dobro shvatio, po tebi, znači sada u Hrvatskom nogometu, a naposljedno u Hrvatskom nogometnom savezu pušu neki novi vjetrovi, je li tako? Ili... Apsolutno. Pa imaš nove ljude tamo koji su to novi vjetrovi? Koji rade svoj posao. Pa gledaj, imaš novog predsjednika. Nije više Davor tamo. Dakle, Kustić se dokazao kao čovjek koji je kao izvršni predsjednik odrađivao izvrstan posao. Nada se izgradio jedan fenomenalan odnos sa igračima, sa reprezentacijom, sa izbornikom. Napravio je poteze koji su praktično uvjetovali to da Zlatko Dalić ostane na čelu Hrvatske, da ne razmišlja uopće o odlasku, što je u svakom slučaju fenomenalan rezultat za Hrvatsku. Organizacijski je savez posložen, tu naravno pripadaju zasluge i Davoru u velikoj mjeri. Nema više Vrbanovića koji je bio uteg, sad je tu Tomo Svetina koji ima određeno iskustvo i ljudima treba dati priliku da vidimo koliko će biti uspješni. Vidi, plasirali smo se na svjetsko prvenstvo u Katar,
već je prvi uspjeh ostvaren. Mlada reprezentacija ostvaruje na čelu sa Biščanom najbolje rezultate u povijesti. Prema tome, ne razumijem šta bi mi željeli, šta još da se dogodi. Ne. Savez je financijski u izvrsnom stanju, puno se novih terena napravilo u Hrvatskoj. Naravno, ja očekujem od Kustića i izvršnog odbora da se uhvate sada onog što je nužnost, a to je da se realizira kamp koji je potreban reprezentaciji, da ne bude povuci potegni kad je u pitanju taj kamp i gdje će biti, da bude onih autonomnih podjela i nekakvih upiranja prstom i optužbi, nego da se realiziraju ne jedan kamp, nego 4-5 kampova u Hrvatskoj koji su nužni za natjecanja u regijama, u županijskim savezima i gdje ćemo moći razvijati djecu i razvijati trenere isto tako. Pripadaš onoj skupini gostiju koje imam tu privilegiju prvo razgovarati i ugostiti u Sportu nedjeljom, kada zaista gore, ono što se kaže u telefoni, vruća linija je užarena, crveni telefon kod Hruškova je tu. Daj mi reci, ono što je za zaokružimo, ti znaš da te moram još malo oko Zdravka, bili sad sa otklonom, koliko, 12 godina, 11 godina, opet da su ostali neki vjetrovi, nekakve, ajde, Zdravkove ostavštine ili te strukture, krenu, nazovimo, križarske ratove ponovno u Hrvatskom nogometnom savezu? Kad bi bila ista situacija i pozicija, naravno da bi. Naravno da bi. Gledaj, takve su bile okolnosti. Pazi, ja sam 2001. se vratio u Hajduk sa svojim kolegama i završavao svoju karijeru tu, krvario u klubskim uredima u toj borbi za zaštitu Hajduka, iscrpljivo se financijski jer sam u dobroj mjeri financirao sve dugove koje su nastali ne samo kroz pozajmicu legitimnu koju smo dali Hajduku, nego i kroz moje privatne pozajmice svim igračima koji su tih narednih 4-5 godina dolazili u Hajduk i prolazili kroz Hajduk i trenerima i tako dalje. I sa našim novcima privatnim je napravljen i prvi umjetni teren na stadionu u Poljudu i renovirana teretana i kompjuterizirana omladinska škola. Dakle, sve je to napravljeno s našim privatnim novcima koji nikad nisu vraćeni. Sve me to iscrpljivalo, nadasve me iscrpljivalo i morilo to što me poprskalo blato hrvatskog nogometa. U svoj toj dobroj vjeri i radu i borbi za Hajduk i mene je poprskalo blato hrvatskog nogometa. I to je bila neminovnost. Kad si dio toga, onda i tebe poprska ono šta kruži okolo. I to mi je dosadilo. I razlog mog ulaska u borbu je, jedini razlog je bio to što u to vrijeme ni Boban ni Šuker nisu htjeli ući u tu borbu. A meni je dosadilo biti dijelom hrvatskog nogometa, takvog hrvatskog nogometa, takvih odnosa i takve neodgovornosti. Sa bolesnim Vlatkom Markovićem u to vrijeme, kojeg je i Zdravko i drugi iskorištavao u dobroj mjeri, i njegovu zaboravnost i bolest i sve to što se događalo nije služilo nikome na čast. Ja sam želio promjene. Želio sam da oni koji će kročiti i za kojim ću ja ići budu ili Šuker ili Boban. Da to bude jedna nova ideja, jedan novi savez, neki novi projekti, neka nove vizije, nova ostvarenja, novi odnosi. Da napravimo savez koji će svima biti majka, a ne jednom majka drugima maćeha. I kad su mi oni rekli da ne vide sebe tu i da ne osjećaju da je pogodno vrijeme, onda sam rekao, čuj, ili idem u tu borbu ili neću više biti dio toga. Znači ponovio bi. Ponovio bi, apsolutno. Samo kratko, zašto misliš da, odnosno, baš kratko pitanje, misliš li ikada više, razmišljaš li sigurno, radiš ovako nekad svoje planove, jednog dana kad završi Indija, možda neka druga destinacija trenerska, ali nešto u savezu, ikada jednog dana? Pa gledaj, nogomet je moj život. Dakle, uz savez sam vezan i neki dan me neko isto slično pitao, pa sam rekao, bez obzira što nisam službeno dio HNS-a, ja se osjećam dijelom obitelji. Mm-hmm. I osjećam da me ljudi poštuju, da poštuju moj rad, moj doprinos hrvatskom nogometu, da sam rado viđen tamo, bez obzira ko je predsjednik, ko su članovi izvršnog odbora, i da se moja riječ poštuje i sluša. Meni je to dovoljno. Što će sutra donijeti? Glupo je govoriti, nikad ne zatvaram vrata sebi o bilo čemu da govorimo, a trenutno uživam u poslu koji radim sa Indijom.
Šta će biti iduće godine, za 2, 3 ili 5, sam Bog zna, ali sigurno je da dok god dišem da ću biti dio nogometne priče i da ću doprinositi nogometu ili sudjelovati aktivno u radu negdje. Čuješ da li će to biti savez, nešto drugo, vidjet ću. Čuješ se sa Davorom Šuterom? Jesam, pa naravno. Koja je njegova ostavština? Njegova ostavština je srebro. Njegova ostavština je Hrvatska na svim velikim turnirima u vrijeme njegovog mandata. Nijedan nije propustio. Mnogobrojni tereni sa umjetnom travom donirani u onim i najmanjim sredinama, općinama, zajednicama i gradovima i tako dalje. Nepresušna pomoć svim tim klubovima amaterskim. Dakle, smatram da jedino ono što je propustio napraviti je realizirati taj kamp, ali eto, imao je krivu viziju da bi se to moglo dogoditi onda na Sveticama, jel tako? Izigrali su ga političari, kao što se to uvijek događa, dogodila su se obećanja, položen je kamen temeljac, realizirala se nije ništa. Bio je zaveden na krivi put i ajde, imao je dobru želju. Jel ti on pomogao nešto oko Indije? Je. Davoru moram zahvaliti, tu stvarno je dao preporuku, a mislim nije ni mogao ništa drugo. Da, mislio sam na preporuku. Ali ne samo meni, Davor je pomogao svako, mnogima. Ili pokušao pomoć ili direktno pomogao. Imaš li nešto sada, trenutno, evo sada, u 2022. imaš li nešto što ti nije po guštu u hrvatskom nogometu? Ima nešto da ti smeta? Napravili smo puno dobrih stvari, napravili smo puno ostavština. Pa nema, trenutno me samo iritira ta neiscrpna priča o sudačkim greškama, o namjernim pogreškama sudaca koje će eto dovesti do toga da Hajduk neće biti prvi. Opet i da neće biti Hajduk prvi? Pa tako se priča, razumiješ. I grubo je vidjeti recimo i prijatelja gradonačelnika Dubrovnika koji onako naprasno izađe u novine glupo, bez veze i druge koji daju sebi za pravo komentirati suđenja koji ne vjerujem da su u životu udarili nogometnu loptu iako su rođeni u Hrvatskoj igri. Na tome svak si daje za pravo gađati drugog kamenom, a ne polazi od sebe. Malo bi se svak trebao sebi okrenuti i raditi na ispravkama svojih grešaka i krivih poteza, pa onda se baviti drugima. Dotaknuli smo Hajduk Dinamo. Ja bih volio ovako pred kraj da malo i, jer se gledamo naravno i u Rijeci, prije svega Rijeci, Kvarneru, koji navija za Rijeku, a naši Slavonci nećemo ih ni spominjati. Dosta je pozitivnih kritika bilo na Miškovićev rad, pozitivnih kritika, komentara, oprosti, krivi izraz. Sve ove godine pozicioniraju Rijeku gdje ju je pozicionirao, ali evo svi mu sad guraju da je Feller taj što je sa TV pravima, kako sad stvari stoje, ne znamo će se nešto promijeniti, napravio ili je sudjelovao u tome. Sjećam se kad smo počimali emisiju Sport nedjeljom, u jednom terminu sam bio kad si ti bio glavna zvijezda na televiziji, pa sam se maknuo i to je jedini razlog, a svi su govorili zašto ne, zbog Stankovića i tako dalje. Ja to ne smatram konkurencijom, tebe sam tada smatrao konkurencijom sa Volim nogomet, čini mi se da je bila emisija. Mm-hmm. E sad zašto te to pitam? Stranci su nam kupili prava generalno za sport, za hrvatski nogomet. Teško smo vidljivi, osim evo Sport nedjeljom i na sportskoj televiziji free to air, ali malo domaćeg sporta u prenosima. Šta će biti sa ovim TV pravima? Moguće da ćemo opet fijasko doživjeti? Ale ne znam šta će biti. Trebalo bi pitati Mišković, koji je pokrenuo tu priču. Dakle, dobro, kako puno je skepticizma. Mi se povodimo sa svim onim kako sve to funkcionira u Hrvatskoj. Znaš, mi puno toga potpišemo pa ne držimo do toga. Smatram da je Mišković jedan ozbiljan biznismen, prije svega. Izvrstan nogometni djelatnik. Smatram da mu u Rijeci trebaju ljubiti noge s obzirom na ono šta je napravio od jedne Rijeke koja se borila za opstanak, bila u donjem dijelu tablice i koliko je trofeja svoje. Smatram da su ga izdali političari Rijeke koji mu nisu dozvolili da realizira projekt nogometnog stadiona na Kantridi onakvog kakav mora biti da bi funkcionirao 24 sata dnevno ili 7 dana u tjednu ili 30 dana u mjesecu. Prema tome, sa svim poteškoćama i
odustajanjem njegovog poslovnog partnera u tom kreiranju jedne dobre Rijeke i velike Rijeke, ostao je sam i bori se za taj klub i sve to skupa. Šta god je napravio sa tom firmom koja je trebala realizirati nekakve financije za hrvatske klubove po pitanju otkupa TV prava, sigurno je napravio u dobroj vjeri. To je prva stvar. Od toga treba poći. Da li pandemija ima kakvih reperkusija po pitanju toga da možda i neće doći do realizacije tog ugovora? Pa vrlo je izvjesno. Vrlo je izvjesno. Ali dajmo vremenu da priče. Dakle, još nije nikakvo vrijeme iscurilo, još ima vremena da se dostave garancije za ono što je potpisano i da se taj postupak realizira, odnosno ugovor ili predugovor koji je potpisan, pa ćemo onda vidjeti šta je ako se ne dogodi, zašto se nije dogodilo, ali ne bi me ništa čudilo u ovom pandemijskom vremenu kada su mnoge firme na koljenima, kada je rizik ulaganja enorman ili stostruko veći nego prije, kad vlada jedna nesigurnost, pa da baš mi očekujemo da će nam neko gruni 10 milijuna godišnje za hrvatski nogomet. Da. Znaš, malo možda i mi previše očekujemo. Kažu da u slačionici pušta pjesmu Svijet voli pobjednike. Govorimo o Bjelici. Da. Aha, Osjećani, možda onako radna ekipa, manje hashtag Livaja ili hashtag Petković, ali Bog me, ne da se Bjelko. E pa gledaj emisiju, znam da će odmah će pozor opraziti što ćemo kazati. On ti vrlo pažljivo i brižno slaže kamenčić po kamenčić u svoj mozaik. I to je vidljivo bilo od njegovih početaka trenerskih. Da razmišlja o svakoj sitnici, da besprijekorno planira, da dobro razumije materiju, da točno zna šta mu treba, u kom obimu mu treba i kako može s materijalom koji ima raspolagati. I koliko visoko pucate. I sve što je napravio od kad je došao u hrvatski nogomet, napravio je perfektno. Apsolutno perfektno. Možda je imao par nekakvih situacija u kojima je trebao malo biti blaži pred kamerama ili to sve skupa, ali na stranu to jer emocije su u pitanju i svi mi reagiramo na svoj način. Međutim, po pitanju stručnosti i svega ostalog, daleko ispred svih drugih. I kad kažem da je Osijek tu gdje je, a da nije oduševio igrom. Pa zamisli kad još malo vremena prođe, pa se sve te kockice u njegovom mozaiku poslože, pa ta momčad još počne i igrat atraktivno, i zabijat, i pobjeđivat. To će biti jedan drugi Osijek. Smijom Caktašom. Drugi Osijek, e sad pazi. Ako Mio potpiše, ne znam je li već potpisao, najave jesu tu i zaočekivati je da jeste, jer sumnjam da bi se odvažio ići u Dinamo, tu ga ne vidim s obzirom na ono što se dogodilo, a Osijeku je nasušno potreban takav igrač. I sad imaš igrača koji ti kao vezni ili polušpica zabije još 20 golova. Pa recimo u polusezoni desetak sigurno, ali ne samo zabije, nego i asistira i dati rješenja u igri kad ih ne vidiš. I ponuditi opciju više. Evo, ova nespretnost sa objavom odlaska Bočkaja koja se dogodila, dogodila se na inzistiranje samog igrača, kao što je Bjelica i objasnio. I ne vidim ja tu ništa loše. Gledaj, kad igrač želi negdje ići, ne možeš ga zaustaviti. Možeš samo ostati bez novaca i bez igrača. Aj sad ovako za kraj, rekli smo, spomenuo sam Caktaša, sad su to pitanje onda iz moje glave, iz mog sarkofakčića, kuferčića. Bio je skup za Hajduk. Ovi novi su jeftiniji. Dobro, bitan. Da. Pa da. Dobro, gledaj. Dobro, politika, ajde. Ti kad gledaš učinak, onda Hajduk nije imao učinkovitijeg igrača, pa ja bih rekao, zadnjih 20 godina od Caktaša. Učinkovitijeg. Znači, igrač koji igra tu poziciju, koji ti je domaći, koji toliko golova zabije, toliko asistencija ima i koji te drži iznad površine, ne utapaš se, samo zato što je on tu, znaš. Ali on nije atraktivan ko Livaja. Je, slažem se. Mio je jedan samozatajan dječko koji je ti, koji gleda svoja posla, svoju priču, obitelj i tako.
E, ali Livaja je ono što Hajduku treba, znaš, on je ipak dobar za PR, za marketing, on je onako... Mangupić je, da, i Mangupić je, i igrač kakvog i ja volim, i karakter kakvog volim ima u slačionici. Prema tome, različite su priče u pitanju. Ikad u Hajduku u budućnosti? Io. Ti, io, no. Io. No, nemoj, stvarno. Zašto? Stvarno. Pa svi ti ovi koji te vole u Splitu kažu Iron Igor, Grande Igor. Ne žele mi dobro. E, da je on ovdje i tako dalje. Pa dobro, nikad nema, reci nikad. Šta? Prijatelj, nema ništa slađe nego biti na čelu svog kluba kojeg voliš, kojem si sve dao, koji je tebe napravio i stvorio i borit se za njega i juriša s njim naprijed. Ali... To je vrijeme i za mene. Znam, ali jednog dana, znaš, recimo, jednog dana... Uvijek dana, ti meni je preko 55 godina danas. Malo, ali vidi ovo, ali samo moj scenarij. Evo, gle, znači negdje, ne znam, za 5-6 godina, nebitno, kad ti dosadi, opet ovdje sunce, more, bla bla bla, Hajduk, ti osvojiš titulu prvaka i onda ti svi oni koji su pili protiv tebe kažu: Igore, daj ruku da ti poljubimo. Prijatelju, ja sam to ostavio. Jel bi to bila tvoja satisfakcija? Pa to smo mi napravili. Nekoliko puta. Dobro, ali nove generacije, 18 godina imaju ljudi, nisu... Nema potrebe, oni trebaju nove junake, nove idole s kojima će slaviti, proslavljati svoje titule. Vitrine su još uvijek prazne, ne znam kad će se početi ti trofeji slagati, ali vjerojatno ćemo čekati još dugo vremena. Šteta i žalost ovog grada je inače što ne zna cijeniti svoje velikane i što ne zna držati do svojih veličina, znaš. To i jeste problem mene. Da nije bilo što je bilo, mene oni nikad ne bi izgubili. Oni su mene izgubili sami, prema tome, ne zaslužuju me. Imam svoj mir, uživam u svom miru i uživam ih kritizirati. Evo šta da ti kažem. Uživam se ovako osvrnuti na njihov rad, njihove uspjehe, njihove trofeje, njihovo poštenje, nada sve, znaš. Dobro, vidim malo cinizma i sarkazma, neka. Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj, da. I moram te pitati, nije sport nedjeljom samo nogomet, nego i košarka, rukomet, vaterpolo, cvili nam sport. Plenković okupio loptačke sportove, svi se kunu u ljubav u vladi prema sportu. Kako nam je stanje u hrvatskom sportu, Igore? Katastrofalno. Pogotovo ovo momčatsko, loptačko. Košarke nema nigdje. Evo, rukometu se veselimo jer... Nakon katastrofalnih tih događanja sa pozitivnima, ubacili smo neka nova lica, dobili neku novu energiju i vidiš ponovo svjetlo neko, vidiš. Ali govorimo o reprezentaciji. Uvijek će Hrvatska imati određen broj dobrih rukometaša, vrsnih rukometaša, nogometaša, košarkaša koji će moći donekle parirati tom evropskom vrhu ili svjetskom vrhu. Ali naše lige su uništene. Taj centralizam koji se godinama provodio u hrvatskom sportu, počevši sa Cibonom koja je progutala Zadar, progutala Šibenik, progutala Jugoplastiku, Zagreb Badel koji je progutao Zamet, Mehaniku Metković i druge koji su bili nositelji stvaranja u hrvatskom rukometu, i onda Dinamo koji je popapao sve ono što je u nogometu bilo, progutao, sažvakano je sve, ispljunuto i tu smo di jesu. Prema tome, moramo se odlučiti šta hoćemo, kojim putem hoćemo biti. Nema nam pomoći ili TBF? Ima nam pomoć i moramo se vratiti nekakvim počecima i razmišljanjima o načinima kako je funkcionirao sport, pogotovo momčadski prije, kako je bio financiran, kako je bio pomagan. Kako se u njemu sudjelovalo, radilo. Danas se ovo sve svelo na jedan populizam, na nekakve prilike za osobne proboje i stvaranje i karijerizam. Sve se svelo na to da kolač bude što veći, da ih što više može podijeliti taj kolač, ma koliko kratko to trajalo i bez obzira na to što će ostati za njih kad odu. Što bih rekao na kraju, da poentiram, ja naš vrsni sportaš, rukometaš, puno volontera u hrvatskom sportu, a nikako ih se otresti, nikako im reći hvala lijepa, drže se ko pijani za plot. Toliko o našem volontiranju u hrvatskom sportu.
Igor Štimac, naš je gost bio. Igore, ispunili smo gotovo još koja minuta sat vremena intervjua. Vjerujem da ti je bilo ugodno. Ja sam se evo malo pripremio. Znači, hvala ti što si došao ovdje ovako, vidiš, da nismo u onom tvom studiju, koji je lijep, ali je ipak jedan klaustrofobičan prostor. A, nisi bio u Novome? U Novome nisam. U Novome prostoru, kad dođeš, ovako ćeš. Dogodine. Znači, ovako ćeš reći kad dođeš, sigurno. Pa ovo je Las Vegas. Dobro. U osnovnom smislu riječi. Dobro. Tamo gdje i radimo. Ne, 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 drago mi je što smo na zraku, što si imao priliku uživati ovaj svoj dalmatinski zrak. Znaš, ovo sunce u siječnju, krajem siječnja. I drago mi je da sam te vidio, ajde. Puno ti dobrog želim u ovoj godini. Budi objektivan, budi pozitivan i idemo dalje. Hvala ti lijepa i puno sreće. Hvala. Igor Štimac, u 674. izdanju, u 16. sezoni, bio je gost sigurno ne i posljednji put. A mi idemo dalje, imamo još malo prostora u ovoj emisiji jer veliki gost uzima puno vremena. Još malo ćemo o sportu i zaključiti ovo izdanje. Pobjede se slave, porazi se događaju, a neke stvari ostaju ti zauvijek. Tvoj tim i domovina. Daj najbolje od sebe, i u pobjedi i u porazu. I nikad ne zaboravi, uvijek smo jedan uz drugog. Ajde, ajde, iznad svi, Hrvatska! Do zadnje kapi znoja. Lidlovi okusi zavičaja, ponosni sponzor rukometne reprezentacije. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Mikronis. Broj jedan je za tehniku i razne aparate. Dostava diljem zemlje, najbrži su, znate. Kad ljudi jednom dođu, tu se uvijek vrate. To je ime kvalitete, zapamti Mikronis, brate. Odabir za svako, kvaliteta, tradicija, za tehniku je zakon. Izabereš, klikneš, super cijenu platiš. Kad jednom ovdje dođeš, uvijek tu se vratiš. Mikronis. Posjeti Fudbal Manija trgovine u Zagrebu i Splitu te potraži sve što trebaš za nogomet, bilo da je riječ o treningu, utakmici ili slobodnom vremenu. Fudbal Manija, centar nogometa. Jesenski prvak Dinamo u velikom derbiju dočekuje drugoplasiranu Rijeku. Izaberi nogomet, dođi na Maksimir i podrži plave. Unimex. Specijalizirana vele i malo prodaja opreme za zaštitu na radu. Radu na visini. Respiratorna zaštita, zaštita glave i sluha. Zavarivačka oprema i oprema prve pomoći. Više potražite na unimex.hr i e-vozila.hr. Trajno. Sigurno. Diskretno. Zlato, vječni novac, plemenit. Radim bolje, učim bolje, igram bolje. Optika Kraljević. Živi bolje. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj. Mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Dođite i uživajte u našoj domaćoj kuhinji i prirodnom okruženju na dvije predivne terase. Mislili smo i na vaše najmlađe koji će u svom Kids Corneru moći igrati se dok vi u miru uživate u specijalitetima našeg šefa kuhinje. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritomisli.
Maredo, ručak za bolji dan. Centar Cetinske krajine, kako to naš Ante voli reći, naravno riječ je o gradu Sinju. Poznat je kao sportski grad, u prvom planu su košarka i nogomet, Alkar i Junak. Ovog puta donosimo košarkašku priču, riječ je o klubu Alkar. Odradio razgovor sa Vladimirom Krstićem, nekad proslavljenim košarkašem, a danas trenerom tog kluba. Da ne zaboravim, za naše vjerne gledatelje uvijek imamo nekakav poklončić. Da vidimo što se tu krije. Vjerne nagradice uvijek možete pogledati na našem Facebooku. Pratite nas. Javljamo se iz dvorane Ivica Glavan Ić. Posebno emotivno i meni osobno dvorana koja nosi ime prerano preminulog gradonačelnika grada Sinja, sportaša, nogometaša, erudite, rekli bi tako, sportske, ali uvijek je lijepo doći u dvoranu, novu dvoranu u Sinju i porazgovarati, pročakuvati, kako bi rekli u Sinju, o sportskim aktualnostima. Govorit ćemo o košarci. S nama je Vladimir Krstić, popularni Krle, naš reprezentativac, igrač Cibone, francuskog Porteza. Sad bi mogli nabrajati jednu tri dana od Cedevite i tako dalje, Zagreba, pa i strani klubova, ali nekako ja ću reći u zadnje vrijeme, pamtim te najviše po furniru zagrebačkome, pamtim te kao članu stožera Anzulovića u reprezentaciji i pamtim te kao vrsnog beka, onako iz prošlosti. Hoćeš li sve to svoje pretočeno znanje i iskustvo pomoći ovom mom klubu ovdje, košarkaškom klubu Alkar? Dobrodošao u grad Sinj. Hvala vam puno i hvala vam na lijepoj prezentaciji, predstavljenu publici koja gleda televiziju. Tvoju emisiju, ja isto često gledam tvoju emisiju, moram ja tebi pohvaliti, jako dobro je jedna sportska emisija koja ima tradiciju i želim ti puno uspjeha za dalje. A što se tiče mog dolaska u Sinj, dogodio se iznenada, nažalost Alkar je ušao u probleme, došlo je do borbe za goli opstanak, upravo kluba me nazvala, razmislio sam, odlučio se, situacija nije lagana, nije lako bilo za prihvatiti, ali situacija je stvarno teška. No, međutim, sa iskustvom svojim igračkim i trenerskim što imam do sada, nadam se da ćemo uspjeti zadržati proigrački status, što nam je sada najvažnije što se može napraviti. Vladimire, otišao si iz furnira, ali tvoje vrijednostice Osijek uskoro te čekaju, ja ću reći svoje vrijednosti, tvoj grad Osijek čekate u dvobojima HT Premier Lige. Pogled na ljestvicu, nekako nije mi to ono alkarski, junački. Nisam baš navikao da gledam na Fenjeru, na poziciji zadnjega, košarkaški klub Alkar, naravno bilo je kriznih godina, ali hoće li, može li, kako ti se čini, opipao si malo sad, već polako, bilo ovog rostera? Pa, stvarno što kako si rekao da nije ugodno nikom biti zadnji na ljestvici sa tri pobjede, svi ostali ti bježe, 16 utakmica je još do kraja. Ja mislim da imamo mi šansu. Evo sad smo odigrali utakmicu sa Cedevitom koja je došla ovdje. Da, jaka da. Cedevita, dobro vođena Cedevita. Imali smo tu utakmicu, možda jedna lopta odlučila na kraju. Sigurno su Cedevita dala sve od sebe, što nama isto puno znači, igračima. Dali su sve od sebe da nas dobiju, dobili smo na kraju, mi smo tužni, nismo dobili. I ta utakmica, ja sam rekao igračima, poslije morate biti ponosni kad daš sve od sebe, iako si izgubio, nemaš šta zamjeriti, to nam treba biti vodilja za dalje. Imaš puno utakmica, puno šanse. I nadam se da ćemo iz utakmice dizati i to će se vidjeti možda na tablici sa pobjedom. Rekao sam, jedna od utakmica će biti vrijednosnice Osijek, ali dolazi Zadar i ja ne znam, pogledao sam dosta zeznut raspored. Idemo Split, dolazi nam Šibenik. Šibenik. Idemo Osijeku, idemo Furniru sad već u petak. Furnir, da. Dakle, sve nekako tebi blisko, ajde reću to tako. Pa daj mi reci, ali jesi li mi... Je, rekao si neka budu ponosni. Ne možemo na jednoj osnovi jedne utakmice reći koliko možemo. Ali pratio si Alkara, pratio si sve. Gdje je mjesto Alkaru trenutno? Pa Alkar bi trebao uvijek biti u sredini nekoj, da naravno Alkar ne bi trebao se boriti za opstanak. Po svojoj tradiciji, evo koliko sam u tri tjedna u ovom gradu i vidim na svakom koraku samo se priča o košarci. To je sport koji krasi ovaj grad, tradicija velika. Svi znamo što je Alkar sinjska košarka, koliko je taj grad voli tu košarku, imaš 12.000, kažu, trenera ovdje, svi te pitaju, svi prolaze kako će biti, hoćemo li ostati u ligi. I naravno da te to još dodatno malo i opterećuje, ali daje ti neku snagu da ljudi su iza tebe, ovaj grad je za tebe, naravno svi žele da Alkar zadrži prvoligaša. Mislim da Alkar zaslužuje to
i dat ćemo sve maksimum da to uspijemo napraviti. Općenito, kada govorimo o Hrvatskoj Telekom prvoj ligi ili uopće razgovarati u emisiji o košarci, uvijek je delikatno, posebno meni, iz razloga toga što nekako uvijek pucam na te neke visoke kriterije gdje bih htio da nam košarka bude kako treba. U ono tvoje vrijeme kad si igrao Euroligu, kraj 90. i početak 2000. uzimao si trofeje u Francuskoj, znaš što znači igrati ozbiljnu košarku. Rekoh, bio si član stožera. Što nam to nedostaje? Znači, stalno otvaramo nekakve izložbe, idemo na potpise knjiga, promocije, filmova, ali se sve na kraju svodi na to da ono, košarka. A puno toga se promijenilo i u svijetu košarke. Po meni, mi nismo sa ulaganjima, ne ulažemo, naravno nemamo mi novčana sredstva, klubovi su na vrlo, vrlo malim sredstvima, kako gledate kako europske ekipe ulažu u taj sport, moraš ulagati financijski da bi se vratilo. Ne možemo stalno očekivati da ćemo imati neki talent. Mi ćemo izbaciti nekog igrača koji će otići u NBA ili ne znam... U neku jaku ekipu Euroligi. To je malo na ono što smo mi navikli i što bi nama dalo da nam klubovi budu jaki. Mislim da najveći nam možda problem taj financijski što ne možemo ni plaćati ni trenere, ni tu bazu zadržavati igrača. Mlad igrač odmah ode kod nekog menadžera koji je jak, on ga transferira dalje u, ne znam, ili u Srbiju ili u Crnu Goru. Imamo sad naše mlade igrače koji su u Crnoj Gori. Pa dobro, jel te koji igrača, vrhunskog igrača, te se zasmeta kad recimo dođe trener, ne znam, iz Crne Gore, znaš no šta mislim, i kaže za malo Gnjilića i Cibone, bolje bilo da je kod nas. Reći vam iskreno, on može to govoriti jer financijski za njega. Jer je šerif, ima novaca, on kupi tri crnca, dobije dva iz Srbije, dva, i kaže ja mogu talenta hrvatskog razvijati. Mislim, lako je na takav način pričati, ali da on ima, ne znam, 7 mladih i da od tih 7 mladih, kao što Cibona sad ima situaciju gdje nema financijsku moć dovesti 3 klasna igrača i uz ta 3 klasna razvijati mlade, to Cibona nema. I Cibona kroz 7-8 mladih pokušava dobiti rezultat, to je po meni nemoguće. Jasno, dobro, ali šta nam je onda činiti? Razgovarajući sa Stojkom i sa Rađom i sa, evo, Kukoć je bio tu, sve nešto, znaš, od velikih trustova i mozgova, a mi još uvijek ne znamo jel nama treba ta ABA liga. Ja sad to moram govoriti, si u cipelama Alkara, Sinjskoga, HT Premier liga. Kad gledam ABA ligu, vidimo, svi su naši dole, ili sa tendencijom prema dole. Šta nam je činiti po tebi? A ima tu i plusove minusa za ABA ligu i prije dok su se razvijali... To ja znam, a jel se ti možeš razvijati ako svaku utakmicu dobiješ po glavi? Pa, znaš sam da smo, komentirali smo u dvoboj Splita u Beogradu. Koliko? 60 razlike. Pa to je... Pa mislim, znaš, jel me razumiješ? Mislim, toliko realno, ni razlike, tu je bilo puno drugih okolnosti, ali okay. Realno Partizan dolazi da ga sponzorira država, stoji država iza njega, a Cibone iza Cibone koji ne stoji, ono je teško u istom natjecanju, gdje su recimo Crvena zvezda, Budućnost i Partizan koji su projekti države. Igrati naši klube Cibona Zadar koji nisu veliki projekti države, gdje država ne daje veliki novac, onda su oni sigurno apsolutno u prednosti u takvoj ligi prema našim klubovima. Dobro, jel treba pritiskati onda državu ili se jednostavno povući na rezervni položaj i kazati ok, igrat ćemo Hrvatsku ligu, ajmo ABA liga, hvala lijepa, nije to više za nas, i možda gledat pročeprkati opciju preko neku FIBA Champions lige. To bi najbolje znali ako bi istupili iz ABA lige, pokušali se, to što ti kažeš, povući se i kroz Hrvatsku ligu i kroz tu Champions neku ligu se razvijati, možda otići za ABA lige i pokušati na takav način, nećemo to nikad znati dok to ne napravimo. Jasno. Možemo mi govoriti, bit će ovako, bit će onako, moraš ove dvije strane probati pa da vidiš o čem se radi. Pa i ovako brzo potezno smo došli napraviti s tobom, prvo ti zaželjeli dobrodošlicu u moj grad, a to je, vjeruj mi, grad duše. Veliku dušu ima i hrvatska košarkaška reprezentacija. Evo, idemo na to evropsko prvenstvo, ali evo, u kvalifikacijama opet mi startamo za poraza, opet iz početka zbrajanje križaljke. Koji dan ova ima pred M, kad ima kvalifikacije, kad ima ove utakmice u NBA ligi, opet moramo slagati neke križaljke. Kako vidiš te muke po reprezentativnoj košarci? Sa tim pravilima se susreću sve reprezentacije u Europi. Najviše pate one reprezentacije koje imaju najviše kvalitetnih igrača po Euroligi ili po Eurokupu. Mi nemamo toliko igrača u Euroligu i Eurokupu. Mm-hmm. Imamo Krunu Simona, imamo Andriju Žižića, Bendera koji je ozlijeđen, već dugo ne igra. I ne znam koji je još nekog zaboravio da se naljuti. Mi nemamo previše igrača koji su tu. Imamo u NBA-u, imamo Bogdanovića, Zupca u NBA-u.
i nažalost Šarić koji je ozlijeđen. Znači većina igrača slobodni da igraju. Sad kako će trener Mršić, hoće se on odlučiti samo za mlade igrače, možda neki stari igrači ne žele igrati kvalifikacije, stvarno ne znam u ovom trenutku koje je... Dobro, ali pucali Krle košarka u Europi sebi u koljeno sa ovim pristupom? Reprezentativna košarka sigurno puca do prvenstva Europe ili olimpijskih igara ili svjetskog prvenstva. Ipak se na tim natjecanjima dolaze najbolji igrači. Kroz kvalifikacije sigurno se puca. Kvalifikacije su takve kakve jesu, održavaju se ti prozori, ekipa se skupi, reprezentacija se skupi u tri dana, dva, tri dana, nema tu nekog trenerskog rada. To se skupiš, par akcija staviš i igraš. Nije to sad neki trenerski pečat. Jasno. Ne možeš se ni trenera okriviti, ni ne znam, glorificirati, ako napravi rezultat, u dva, tri dana nema tu nekog trenerskog štiha, ne? Jasno. Krle, daj mi samo reci ovako, pred krajem moram te to pitati. Igraćeš vrlo brzo sa Zadrom, znači jednim našim velikanom. Cibona je tu, Split je tu, Šibenka ima svoju pak priču. Koji je trend, koja je na neki način njihova priča naspram jednog Škrljeva, pa i mog našeg Alkara, pa ne znam, vrijednostica Osijek. Dakle, pričamo sada o košarci u onim sredinama koje nisu imale tu priliku igrati velika evropska natjecanja ili raditi velike u onoj bivšoj državi rezultate. Te sredine, razvijali se on na pravi način, a da nije Cibona, Zadar, Split ili Šibenik? Pa oni izvlače, mislim, maksimum iz onih financijskih sredstava koji ti klubovi imaju. Govorimo o Škrljevu, o Zaboku, o Osijeku, bravo, da ne zaboravimo Alkaru, o Soniku. A mi za oni izvlače maksimum koliko mogu. Nemaju oni svojih igrača da izbacila svake zone po 2-3 nova da igraju Premier Ligu. To je jako teško u tim uvjetima. Nemamo tu više masovnost djece. Mm-hmm. Djeca prije bila veća masovnost i veća baza, lakše se igrači izvlačio. Danas je masovnost manja. Dobri igrači, nažalost, evo mogu reći tri primjera. Kod mene je kondicijski trener Domagoj Kanajet, ima i Veljačić playmaker. Ima, da se sad ne napravim još puno, koji su prestali igrati košarku. Znači, takvi igrači bi zlata vrijedili u HT Premier Ligi sada, uz ove koji dolaze. Mi nemamo dobrih igrača za HT Premier Ligu. I stalno crpiti mlade koji još nisu, nažalost, spremni, ulaze u Premier Ligu, koji još nisu taj nivo, dobijaju šansu, ali još oni ne mogu davati, naravno, taj kvalitet koji bi trebali da idu nekim drugačijim tokom. Kad vidimo tamnoputog igrača u Alkaru, na primjer, ili Škrljevu, ili Zaboku, upravo s tim sredinama, koja je to razina kvalitete tih stranci? Jel to treba? Oni su relativno dosta jeftini za tu kvalitetu, donose možda veću kvalitetu nego domaći, jeftiniji su. Oni dolaze u Hrvatsku kao da im to Hrvatska idealna liga za pokazivanje u Europi. I oni iz Hrvatske, puno je Alkare, 2, 3, 4 igrača iz Alkara, recimo otišlo u Estonsku ligu, u Poljsku ligu. Tamo gdje je lukrativnije. Tako je. Jasno. Za takve igrače, to je odlična odskočna daska. Čak i za naše igrače koji su dobri, on čisto sebi naći neki angažman. A recimo za igrač koji u Hrvatskoj ligi dominira, teško će iz Hrvatske liga. To je vrlo jednostavno. Rekao si 3 tjedna otprilike CCA si u Sinju, šta si vidio od grada? Pa bio se, učin se popio na visoko, to je planina sa Mačijem, popularnim sinjskim... Bivšim igračem junaka. Odveo me gore na visoko, na brdo, bio jako lijep pogled prema cijeloj okolici. Cetinskoj krajini, da? Krajini. To sam vidio, nisam još vidio rijeku Cetinu, izvore, to moram ići pogledat. U gradu sam obitio, centar grada, klasična pijaca, kava subotom. Masa ljudi, ta tradicija sinjska gdje se pije kava od mladih od 10 do 80 godina. To je pogotovo specifično, znaju svi domaći o čem govorim ovdje. I naravno uvijek vjerojatno ćeš vrlo brzo, ako nisi, opet čuto legendarno opjevano 82. i tim godinama. To sam pričao i čuo. Jesi, kad su se gasile rasvjete i tako dalje. E, to su bila neka druga vremena. I brzine semafora, čuo sam priču. Ljudi su rekli šta je u stvari bilo i to sam saznao. Kako je bila treća brzina. To su posebne ova mjerenje, način mjerenja sata u Sinju, znaš? Sinju, da. Vladimir Krstić, trener Alkara, bio je naš gost, brzo potezno došli smo u Cetinski grad i zaželjeti prije svega svako dobro njemu, u njegovoj karijeri, a ona i našem Alkaru, neka opstane u prvoj HT Premier League. Hvala ti lijepa na vremenu koje se odvojio. Hvala vama što ste me pozvali, došli ovdje i u tvoj misli što ste me pozvali i sretno dalje. Družimo se. Idemo dalje. Posjeti Fudbal Manija trgovine u Zagrebu i Splitu te potraži sve što trebaš za nogomet, bilo da je riječ o treningu, utakmici ili slobodnom vremenu. Fudbal Manija, centar nogometa.
se slave, porazi se događaju, a neke stvari ostaju ti zauvijek. Tvoj tim i domovina. Daj najbolje od sebe. I u pobjedi i u porazu. I nikad ne zaboravi. Uvijek smo jedan uz drugog. Ajde, ajde! Iznad svi! Hrvatska! Do zadnje kapi znoja. Lidlovi okusi zavičaja. Ponosni sponzor rukometne reprezentacije. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj. Zajedničke trenutke. Nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Trajno, sigurno, diskretno, zlato, vječni novac, plemenit. Radim bolje, učim bolje, igram bolje. Optika Kraljević, živi bolje. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. U velikom derbiju dočekuje drugoplasiranu Rijeku. Izaberi nogomet, dođi na Maksimir i podrži plave. Unimex, specijalizirana vele i malo prodaja opreme za zaštitu na radu. Radu na visini. Respiratorna zaštita, zaštita glave i sluha. Zavarivačka oprema i oprema prve pomoći. Više potražite na unimex.hr i evozila.hr. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj, mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom, nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Dođite i uživajte u našoj domaćoj kuhinji i prirodnom okruženju na dvije predivne terase. Mislili smo i na vaše najmlađe koji će u svom Kids Corneru moći igrati se dok vi u miru uživate u specijalitetima našeg šefa kuhinje. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritom misli. Maredo, ručak za bolji dan. S
Sportsko penjanje zabavna je i uzbudljiva fizička aktivnost, prepuna izazova i s nizom pozitivnih učinaka po zdravlje, od trošenja energije do druženja i socijalizacije. Osim savladavanja stijena, penjači postupno usavršavaju tehnike penjanja, ali i poboljšavaju koordinaciju pokreta, koncentraciju i pravilno disanje. Uz to penjanje potiče lučenje adrenalina i drugih hormona koji umanjuju stres i pojačavaju osjećaj zadovoljstva. A iako će ga neki nazvati ekstremnim sportom, ako pogledaš djecu kako se penju na drvo ili pak na umjetnu stijenu u dvorani, uvidjet ćeš da je penjanje ljudima potpuno prirodna i intuitivna aktivnost. Evo mi na Visokom učilištu Algebra, uz to što školujemo, dakle, kadar u IT sektoru, nama je jako važno da svi ti ljudi koji nama dođu, svi studenti, da imaju i organiziranu tjelovježbu. Tako da mi kroz obvezan kolegij Kineziološka kultura itekako radimo na tome da tim svim mladim ljudima omogućimo, ja bih rekao, jednu dozu zdravstveno usmjerene tjelesne aktivnosti i da ih na neki način potaknemo da kroz to svoje studiranje se bave nekom tjelesnom aktivnošću. A evo danas smo u ovoj prekrasnoj dvorani za sportsko penjanje. Sportsko penjanje atraktivno je i u svijetu sve popularniji oblik sporta i rekreacije koji se prakticira na, recimo, ovako umjetno sagrađenim stijenama, ali i u prirodi. Zadatak i izazov je svladati pojedini smjer, odnosno manje ili više zahtjevan uspon. Penjanjem se mogu baviti svi uzrasti, a mi smo eto zabilježili kako to rade studenti kojima ovakva aktivnost paše i odgovara. Pa nagrade su ono što je najvažnije, to je zdravlje. Jel? Ovo je sve usmjereno ka očuvanju, poboljšanju zdravlja. Ono što je jako važno naglasiti je to da svi naši studenti ili većina naših studenata prvi put se sa sportskim penjanjem, kad sad pričamo o sportskom penjanju kao sadržaju, se prvi put zapravo susreću ovdje na kolegiju Kineziološka kultura sa takvim sadržajem. Za razliku od alpinizma, u sportskom penjanju ne koristimo opremu kako bi si pomogli u napredovanju u stijeni, već isključivo vlastito tijelo, snagu, koordinaciju i tehniku pokreta. Poseban užitak je penjati se na otvorenom u prirodi, ali može se vježbati i ovako na umjetnim stijenama. Od opreme što nam je potrebno su posebne penjačke cipele, takozvane penjačice, i magnezi karbonat koji služi za isušivanje prstiju, odnosno za postizanje što sigurnijeg hvata. Je, dakle, jedna prekrasna aktivnost za rekreaciju, za tjelesno vježbanje, i mi se nadamo da će oni kroz ovaj kolegij upoznati pod broj 1 da uopće Zagreb ima ponudu takvog sadržaja, pod broj 2 gdje se to nalazi, a pod broj 3 da ćemo ih mi kroz kolegi naučiti da oni onda u svoje slobodno vrijeme češće dolaze ovdje i na taj način daju doprinos svom zdravlju. Obično i kažemo IT tehnologija, mislimo, znaš, ono, kao štreberi, puno uče za kompjuterem i tako dalje. Ma što oni znaju o sportu? Kakve su njihove reakcije na dolazak u taj jedan sportski, za nas svakodnevni, a možda za neke i ne baš svakodnevni ambijent? Da, pa mi na Visokom učilištu imamo i vrhunskih sportaša. Rekao bih da je to jedan šaroliki profil ljudi koji upisuju Algebru, ali činjenica je da ipak većina, naravno, nije imala doticaja sa sportom, sportskim klubovima i tako dalje, ali kineziološka kultura, zapravo ja bih to odvojio od sporta. Sport je nešto drugo. Dakle, ovo je zdravstveno usmjerena tjelesna aktivnost, organizirana tjelovježba, gdje mi želimo toj velikoj većini koja nije iz sporta omogućiti jednu kvalitetnu tjelesnu aktivnost u funkciji zdravlja. Baš poput joge, mnogi koji se bave ovakvim sportom nazvat će ga meditacijom u pokretu. Naime, sladavanje teških detalja na stijeni zahtijeva golemu razinu fokusiranosti i koncentracije. Dok pokušavaš balansirati tijelo na 3 fiksne točke na stijeni, postaješ svjestan svog daha i kako je on povezan sa snagom pokreta. U penjanju smo prisiljeni biti potpuno prisutni u sadašnjem trenutku. Jedini zadatak je pronaći sljedeće hvatište za ruku ili nogu i pritom ne izgubiti balans. I tako sve do vrha. Mnogi nisu, a sad ću se usuditi ovako reći, nisu niti čuli za sportsko penjanje prije nego što su došli ovdje, a izlaze nakon godinu dana kao, ja bih rekao, educirani sportsko penjači u rekreativnom smislu. I mislim da je to veliki benefit za njih.
Ko zna, možda neko jednog dana završi na Himalajama. Za kraj, zašto bi neko se odlučio za algebru? Studij koji primarno educira IT sektor, ljude koji će neminovno nakon studija će im radno mjesto izgledati tako da oni sjede, da gledaju u ekrane, po minimalno 8 sati, vjerojatno je to danas i 10-12 sati, njima itekako treba kompenzacija što se tiče tjelesne aktivnosti. Pa ja sam od malena sam bio uložen u penjanje i zapravo penjanje povezuje nekakvu pamet oko toga šta se točno penje, kako ćeš ispenjati sa snagom koja je zabavna, ima adrenalina kada radiš to. Uglavnom, na neki način, ono, ja bih rekao, kompenziraš ono vrijeme koje provedeš da. Ipak u svojoj struci, pa malo ipak da tijelo ne kaže vrlo brzo, ne radiš, Lukas, dobro neke stvari. Da, nakon puno proveđenih sati učenja i rađenja na kompjuteru mi dobro dođe da ovako izađem i ispucam se. Algebra to definitivno nudi, dakle svi oni koji upisuju algebru itekako mogu očekivati da ćemo kroz kvalitetne programe organizirane tjelovježbe i moći ponuditi i tu kompenzaciju, dakle i navući ih na neki način da budu tjelesno aktivni. I za kraj, u sportskom penjanju možeš također naučiti puno o sebi. Osim fizičkog izazova koji zahtijeva balans, snagu i preciznost u pokretu, penjanjem vježbaš i svoju mentalnu snagu, koncentraciju i upornost. Svakim novim pokretom koji ti pomaže doći do cilja, uviđaš da uvijek postoji izlaz iz naizgled bezizlazne situacije, a to daje samopouzdanje. Rukometne reprezentacije Francuske i Danske otvorile su drugi krug europskog prvenstva pobjedama, dok je Hrvatska izgubila od Crne Gore prvo, a onda i od Danske svjetskih prvaka i tako se oprostila od polufinala. Hrvatska futsal reprezentacija svladala je u utakmici prvog kola C skupine Eura u Amsterdamu Poljsku 3-1 i napravila veliki korak za četvrtfinale. U 17. kolu ABA lige Zadar je došao do svoje pete pobjede. Bolji su bili na Višnjiku od Krke 78-71. Marin Čilić po sedmi puta u karijeri plasirao se u osminu finala Australian Opena nakon što je u trećem kolu svladao nositelja Rusa Andreja Rubljova 7-5, 7-6, 3-6 i 6-3. A u igri ženskih parova Petra Martić i Amerikanka Rogers igrat će također osminu finala Australian Opena. U prvom kolu ovosezonske svjetske lige naši vaterpolisti pobijedili su na gostovanju Grčku 12-11, a sljedeći suparnik izabranicima Ivice Tucka bit će Rusija 15. veljače. Filip Zupčić osvojio je 10. mjesto na slalomu svjetskog kupa u austrijskom Kitzbühelu, a do vrijednih bodova došao je Samuel Kolega koji je završio na 19. poziciji. Odbojkašice mladosti nastavljaju s dobrim igrama, ovoga puta sladale su mađarski Vašas Obudu iz Budimpešte 3-2. A Filip Hrgović ponovno je ostao bez meča protiv Tonija Joke zbog IBF-ove presude u kojoj se Joka trebao boriti sa Bakolom, ali je sve odgođeno zbog pandemije. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije Sporta nedjeljom. Vjerujemo da će i ova izazvati dosta bure u nogometnim krugovima. Sve iz emisije možete pogledati na našim web stranicama i YouTube kanalu, a zanimljive crtice s tjednih događaja na našim društvenim mrežama. Vidimo se za tjedan dana, srdačan pozdrav!